zašto ta apsurdna ideologija koja se zove transrodna ideologija koja tek sada pokazuje u kojoj mjeri su roditelji koji su osudili djecu na to u americi katastrofalno naštetili svoj djeci zdravstveno za cijeli život i naravno da su ti roditelji sad glavni branitelji transrodne ideologije jer ne mogu pogledati ugledalo i reći je sebi Pogriješio upropastio sam, sam si dijete za cijeli život nepovratno antibiotici, operacije, psihička smrta, sve. A zašto su brojni ljudi to nasjeli na to? Ako pričamo o običnim ljudima koji su, valjda buljeći u televiziju, rekli E, super, ja bi mogao kastrirat svoje dijete. Gle, jedan postotak ljudi na to nasio, to je onaj ljudi koji vjeruju u taj modernizam, koji ne vidi prevaru za njega. Jer pazi kako ti je to, zanimljivo, pazi... Ali da ti ništa ne kaže iz tebe ono kao... Ovo je A gleda, znaš čemu to služi? Sjeti se da na razini košnice o kojoj sam pričao, da mm. se u košnici ne rađe, nema parova. Kod sisavaca i ptica parove ono, muško, žensko i tako dalje. Kod košnice nema, ona proizvodi jedinke, ovoliko radnika, ovoliko ratnika, ovoliko ovih, ovoliko onih. E pa, transrodne ideologe u biti vodi svijet prema tome da se, kad se spoje sa umjetnim maternicama, genetskim inženjerima, da se ljudi proizvode po tipovima. Sad su došli do 80 tipova, ali to je samo da se razbije ovaj stari standard. Jednog dana će se to uh, normirati. Pa će reći, ne treba 80 prilike, kao ajmo mi šest, recimo, vrsta. Da, ovo je prekomplicirano sad. Pa, Pogledaj, pa to da. ti je hohaksli. Imaš tipove čovjeka A, B, C, D, proizvode se u H, ovim tvornicama i oštetim se mozak u skladu s tim da budu sretni sa svojom ulogom. Znači, sve ti je to već opisano. Znači, ja mislim da transferalna služi na prelaz na košnički način razmnožavanja cijelog čovečanstva i čak mislim da je čovečanstvo izmišljen pojam da bi se upravdala košnica. Ta košnica je čovečanstvo. Jer, sorry, ja nisam dio čovečanstva. I nemam namjeru ni biti. Moje čovečanstvo je tih par sto ljudi koje ja znam. Drugo, istinu govoreći me uopće ne I abstrakcija nekada. Totalno. Ne, ono, 8 milijardi, 5, 7, a ko je to ikad izbrao? Šta mi to znači? Ništa, ništa. Idemo ujediniti cijeli svijet. Daj nek mi neko objasni kako to da se ja ujedinim, kako ću se ja ujediniti sa Japancem, sa Afrikancem ili Argentincem? Kako? Kad nas dijele oceani. Jedino kroz zajedničku diktaturu. Znači, ujedinjeni u diktaturi. To je ono što se dijeli. A zašto su to ljudi radili? Pa gledaj, mislim da su ljudi podložni trendovima i dogodili se jedan zanimljiv paradoks po meni. Dakle, to ti je taj paradoks jer ta ruka ti je uvijek iza oba dvije strane. Pa ti jednu stranu gurne, onda je ona opravdanje da gurne drugu. Pa je ova opravdanje da gurne treću. Pazi ovo. Recimo, kad je krenuo feminizam, to su prvo bilo ono safrađetkinje, recimo, 20. i 30. godina, po meni je to bilo ispravno. Jer šta, ta žene nisu mogle biti dugo nego da Grafkinje. Kuž, mislim, ja kao čovjek koji ima tri kćeri, zašto bi to htio? Pa htio bi Jasne, budu, da nam kćeri budu god izbor, žele. Da hoće, da. Pa hoće, nek bude šta god želi. I sad se tu dogodilo to, da su žene sad odjednom ušle u svijet rada. E sad se tu dogovorilo to da su neke njihove biološke zadatosti, ipak ih i dalje držalo u starom obrsu. One rađaju. Sad i rađaju i rade. Znači dobile su ajmo reći čak i dva terata. Ali ok, to se nekako izbalansiralo i neki vrtići tu na kraju krajeva i e, muškarci koji onako se uvijek smatraju kao neka stoka, u stvari budimo realni, e, muškarci na mnoge energetske načine znaju da su njihove žene ili ženske dio populacije zapravo uvijek energetski iscrpljeni na neki način sudjeluju u tom deficitu koji onda onako nekako pokušava nadoknaditi. I što se sad dogodilo? Malo po malo se došlo kroz feminizam koji je usmjeravao žene u smjeru nekakvih korporacija, sad od one postale direktorice firmi i sve tako dalje. I muškarci su sad tu imali neke svoje stvari u kojima su se oni isto mijenjali. I do čega je došlo? Mic po mic došli smo do ideje da ne samo da imaš pravo biti, radi što god hoćeš kao žena da, i kao muškarac, da imate jednaka prava glasovanja i ne znam čega, nego da imaš jednako pravo biti muškarac ako želiš, čak ako to i nisi. Ili biti žena ako si muškarac. Znaš ono, evo ljudi... A zašto bi to htio čovjek? E, sad ću ti drugu stvar reći. Zamisli do kojeg je to absurdno dovelo. Znači, feminizam je krenuo da oslobodi žene. Evo, nedavno sam gledao fenomenalni dokumentarac koji svima preporučam, zove se What is woman. Učuo sam, još ga U tom filmu čovjek intervjuira jednu crnkinju američku sportašicu, atletičarku. Ona ima naravno zamagljenu licer, ne smije reći ono što je rekla. Rekla je, gledaj, njemu, ja cijeli život treniram atletiku, cijele godine radim da bi povećala rezultat za pola sekunde i sekundu. Dođu dva muškarca, kažu da su žene i sve medalje osvoje. Sve, jer su brži i jači. Drugim rečima, ja nemam nikakve šanse protiv njih i nikad neću imati zašto da se uopće bavim sportom. I onda ovaj koji je bio, onda je čovjek intervjuirao jednog američkog senatora koji mu rekao, ma joj, to je samo iznimka. I onda vidiš nizove snimke. Vidiš muškarca koji diže terete, ali u ženskoj kategoriji. Vidiš muškarca koji igra bilo koje nogomete, rekao je da je žena pomeće žene. A najbrutalnija slika koju sam vidio je bio kickboxing. <laughs> Di frajer masakrira žensku. <laughs> masakrira je, znaš što je A znaš, je dovedeno, znaš, je znaš je Zato čuviš. je dozvoljeno da je on rekao da se žena. I zašto što je ja, moj prijatelj to iskoristio? Kad su bilo ovo vrijeme, ko je ko nije. On je rekao, ljudi moji, gledajte, ja, taj je taj rekao, ja nisam cjetljen, ali ja se osjećam kao da jesam. Prema, e, tu ne vrijedi, tu više ne vrijedi. Pa onda molim vas to prihvati E, čekaj malo, A sad više ne vrijedi, je li tako? Ne vrijedi. A u ovom filmu... O, znači, iz... pametni znaju o čemu je riječ. Pametni znaju o čemu služi po vas. Da. <laughs> <laughs> ne, ali pazi što, sad se tu zbiva, sad ti tu imaš situaciju, ti si što jesi, Tosti, imaš duhovite stvari, u jednom saboru, u isto vrijeme imaš norme, zbog pravilne uremnoteženosti muškaraca i žena, da mora u određenom saboru biti, ne znam, u jednoj zemlji je to bilo. je Takav broj muškaraca, takav broj žena. Nažalost, bilo je muških više u politici jer to je više njihova djelatnost nego ženska, ali to su rješili tako što su se neki muškarci jednostavno proglasili ženama. Može. I <laughs> to ti je to. I sad pazimo na sportašicu. Dok se ta isti smjer koji je doveo do transhronne tehnologije omogućavao ženama da budu što hoću, odjednom ih je doveo do situacije da odjednom upravo to isto ime onemogućilo. I ovaj čovjek je dobro išao u filmu, išao je okolo, intervjuirao ljude. Pitao je, možete mi reći definiciju, what is woman? I? nitko mu nije znao reći. Ovi su pokušavali neke, ne, to ti ono kad se pretvoriš u ženu, ovo ovaj je malo. Žene ne postoje, ali netko se pretvara u ženu. Da mi objasni. I onda mu je na kraju rekao tom jednom profesoru, onako, žut, naš ono, onako, sam, afektiran. Pa dobro, možete mi definirati ženu bez da koristite riječ žena? A onda je otišao u pleme Masai u Africi i pitao ih to je ista Crnci se smiju. Da li može muškarac razbiti srce? Ono, bo, ha, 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 ha. pita onak, ple, pita plemenskog poglavicu, ovaj mu prevodi, ove ovaj srce okolo slušaju. Onda ga pita, da li može muškarac ovaj? Ono se uva, se smije. Ga, smije se ono bo, ha, ha, ha. I onda ga pita, kako znate ko je žena? A oni mu kažu, she delivers. Rađe djecu. Onda neko žena, pa ih to isto pita. Ali u svijetu transhumanizma, to neće biti bitno jer transhumanizam ide prema tome da se ljudi proizvode kroz umjetne maternice genetski inženjering znači to je cijeli sustav koji se želi maknuti znači to nije proizvod zla to je društveni inženjering koji transformira ljudsko društvo u nešto nalik tom totalitarističkom znači obitelj, obitelj mora nestati ukratko. transhumanizam i obitelj jednostavno skupa ne idu zašto opet geometrijska struktura evo pogledamo kako izgleda struktura geometrijska ljudskog društva što je obitelj nukleus. I sad imaš mama, tata, oko njih neka djeca, pa neki unuci, a u isto vrijeme imaš i druge obitelji. Pa brate će se strično ovako horizontalno se ti krugovi spajaju kao ono u vodi. i tako i, I tako, i to je horizontalno. To je geometrija ljudskog društva. Na kraju krajeva, očigledno da djeci trebaju uh, ljudi za roditelji, jer je dokazano da kad uh, uh, skrbnici, bez obzira bili muški ili ženske, diraju djecu, uh, imaju nekakav kontakt s njima da im onda razvijaju neuronske mreže za empatiju. Znači, ako želiš empatičnog pojedinca, mora imat neko ko će skrbit i taknut ga i tako dalje. Mi svi srpci idemo kroz taktilni podržaj. E, to ti je ta priča. Kako izgleda geometrija transhumanizma? Ona ti je više nalik, recimo, vojsci ili nekoj korporaciji. Znači, imaš strukturu sa zadanim točkama. Toliko poručnika, toliko kapetana, toliko satnika, toliko pukovnika. I ljudi dolaze, animiraju i nestaju. A kolektiv traje. Vojska jedna traje 200 godine, znaš ono, ne? Isto se tako zove istim imenom, makar su ja se ljudi promijenili koji u moje stanice. Dolaze, odlaze, ja sam isti. Drugi, a dok je recimo kod obitelja, ako ti uzmeš vrijeme u faktor, ti si sve. Ti si i dijete, i čovjek srednje godine, i starac, i tako dalje. Znači, e, ima još jedna stvar. Ako je geometrijska struktura obitelji tako alveolasta, znači malo i nepredvidljiva, neko ima dva, neko ima tri, neko ima ovog, neko ima kao kvazi defektno dijete, transhumanizam je nasilnika i eugenike. su tamanili ili kastrirali ili lobotomizirali, psihički nesavršene ljude da ne bi širili svoje gene, danas ih žele odmah popraviti da se to ni ne dogodi. Znači, žele nazor. Ali ko od nas može reći, i toliko ljudi znaju da mnoge situacije nezgodne koje su se dogodile, su im donijele puno ljubavi u život i tako dalje. Pa, znaš, ono, upravo neki, ono, poremećaj kod bliskih ljudi, tako, koji su zapravo prisilili da zbog empatije nešto rade. Drugim rječima, obitelj i transhumanizam jednostavno ne ide skupa. Ne ide geometrijski, ne ide društveno. Transhumanizam bi htio kibuce svi unutra, uniseks, odgaja ih kad iziđu van po mogućnosti da budu korvu, da cinkaju svoje roditelje ako ove kaže nešto protiv Tita. Našamo, mu karikiram. Ili protiv Stalina, onda u vrtić, moj tata je rekao nešto protiv oca domovine. I onda ga uhapsa, djece to rade u nabolji. I još jedna razlika zašto transhumanizam ne trpi obitelj. Ona mu je moj najveća prepreka. Zašto? Jer, pazi, obitelj ti je u stanju čuvat svoje stavove stoljećima. Razne. Znači, ja, ako ostvarim odnos povjerenja sa svojim djecom, taj odnos se naravno mora zaslužiti, ne može na ali ako ovo stvarim, oni će vjerovati meni, a neće vjerovati transkomunizmu. Ja sam svoju djecu već morao naučiti kako da se ponašu prema lažima kojima će servirati. Već sam mi rekao, gle, ti u školu kažu da postoji globalno zatopljenje, molim te, pogledaj vani u šestom mjestu, pogledaj vani snijeg, Jel se to čini kao zatopljenje? Ne. Ali ti njima ipak reci da. Samo da nemaš problema. Tako je vrijeme, nažalost, došlo. E, za šta se zbiva? Ja to imam za reć. A sad zamislite da nema obitelji. Transhumanisti ne cilju na nas, 30, 40, 50, 60 e, godina. I ćemo osteriti izumiriti. On i izumiriti. Oni idu ravno na djecu.